Pozdrav, ja sam Nevis Spektor Paul, u ovom današnjem kratkom videom predstavljam BMW serije 5 520D, sad 155.000 km. Vozilo je u Luxury Line opremi, a od opreme bi izdvojio prednja istražena LED svjetla, prednje istražene parkirne senzore, svjetla za maglu, aluminijske naplatke sa novim gumama, zatamljena stražnja stakla, te stražnja parkirna kamera. Vozilo je očuvano, kupljeno iz uvoza, no vlasnik posjeduje potvrdu o kilometraži koja će biti predana na uvid kod kupovine vozila. Unutrašnjost očuvana, prelijepi kožni smeđi interijer, prtljažni prostor uredan, sjedala su preklopiva, električni prtljažnik. Vozilo izvana nema nikakvih vidljivih oštećenja, kao ni unutrašnjosti. Tako da se uredno. Imamo, znači, elektroničku podesiva, sjedala su vozačeva i suvozačeva i oba su sjedala s memorijom. Što je velika prednost. A također sjedala su grijana i hlađena. Što ću vam pokazati poslije. Imamo preklopive retrovizore, a vozilo je pregledano uređajem za mjerenje debljine laka, što se može provjeriti u našoj checklisti, te dijagnostičkim uređajem provjereno, tako da nema nikakvih aktivnih pogreški. Od opreme imamo GPS navigaciju, dvozonski automatski klima uređaj, hlađena sjedala, grijana sjedala, te USB priključak. Imamo podešavanje volana koje je elektronsko, nasad za ruku, zračne zavese. Također izdvojio bih head-up display. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnju ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo u trajanju od 6 mjeseci s mogućnošću doplate za 12 mjeseci. A također ne plaćate prijenos vlasništva. Kupnja ovog vozila je moguća i na leasing. Za sve dodatne informacije ostajemo na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!